Ulazni prostori možda su i najvažniji za stvaranje općeg dojma o nekom prostoru, jer daju naslutiti što nas čeka u ostatku stana ili kuće. Vođeni time, opremili smo jedan takav ulazni prostor i pokazali da ga nikako ne treba zanemarivati. U prostranoj obiteljskoj kući zadatak nam je opremiti cjelokupni interijer, a počinjemo opremanjem ulazne prostorije. Velik je to prostor koji valja pažljivo osmisliti i izvesti kako bi postao udoban i izgledao skladno. Dvije su osnovne stvari koje trebate imati na umu kad opremate ulazni prostor. Jedno je da bude funkcionalan i da imate na dohvat ruke sve što vam je potrebno kada odlazite kući ili dolazite. Drugo je da prostor bude stilski usklađen s ostatkom stana ili kuće, jer će vam ovdje svaki gost steći prvi dojam. Da bismo to postigli, prostor ćemo organizirati tako da s desne strane se nalaze garderobni ormari, a s lijeve komode za odlaganje stvari i dekoracije. Usto, hodnik ćemo spojiti s predsobljem koje pak vodi u druge prostorije u domu. Kada nam klijent potvrdi ovakvo rješenje, možemo krenuti s radovima i pripremama. Prvi je korak, odabir materijala. Mirjana je odabrala dosta tamnu kombinaciju boja i želja je da fronte ormara bude crne boje. Stoga mi predlažemo jednu novu crnu sa izraženim efektom drvenih godova, sa izraženom strukturom, čime dobivamo malo posebnosti i razlikujemo se od klasične crne, koja se također može koristiti, zavisi od krajnjeg efekta koji želimo postići. Ovoga puta boljim se pokazao upravo materijal s izraženom strukturom. Klijenti su prihvatili sve prijedloge, pa sada možemo početi s montažom namještaja. Još nas nekoliko detalja dijeli od kraja radova i konačnog izgleda našeg hodnika s predsobljem. U ovom slučaju imali smo konačno mogućnosti poigrati se jednim velikim ulaznim prostorom, što najčešće nije slučaj, većinom nailazimo na male i uske prostore. Dakle, ovdje smo uspjeli smjestiti jedan veliki ormar po mjeri. Na ovom dijelu zida smo isprojektirali komodu s kojom smo se poigrali i stvorili jedan interesantan kutak u prostoru, a u ovom dijelu smo smjestili jednu malu zelenu oazu. Iako su skladišni prostori u svakom dijelu doma svakako plus, oni ipak zauzimaju dragocjenu kvadraturu. Kako je Mirjanin cilj bio skladan i jednostavan prostor, korpusi ovih velikih ormara su skriveni. Iako na prvi pogled ovo izgleda kao drvena obloga, to su u stvari ormari, duboki ormari koji su skriveni u susjednim prostorijama. Tako smo u prostoru osigurali jednostavne i pravilne linije. Moderan stil uređenja, lišen svih detalja, dolazi do izražaja i pri odabiru potisnog sistema umjesto ručkica na svim komadima namještaja. Kako bismo zadržali prohodnost i dotok svjetlosti, predsoblje smo tek vizualno odvojili od hodnika staklenim stijenama s metalnim okvirom. Upravo tu, u kombinaciji s tamnim bojama, daje nam posebnu kombinaciju industrijskog i suvremenog stila koja vlada ovim prostorom.